Mi smo već u emisiji govorili o jednom problemu djece koja odrastaju bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Oni su u domovima do srednje škole, a nakon toga pred njima se postavlja veliki životni izazov kako nastaviti dalje. Procjenjuje se da takve djece ima oko 1450. Kako bi im pomogli, 2014. godine u kolovozu neki maturanti su osnovali udrugu Dignitas. Jedan dio njih je jutros i s nama. Dobro jutro. Dobro nam došli. S nama je Leo Vitasović, zatim Mihajla Lekić. Dobro jutro. Dorotea Šušak i Domagoj Topić. Dobro nam došli. Sjećamo se vašeg gostovanja kad ste predstavili onaj kratki video čisto o udruzi, a sada je na redu 30-minutni film Govorna pošta. O čemu se radi, Leo? Tako je, film je bio premijerno prikazan u Cinestaru 28.3. U međuvremenu smo ga prijavljivali na puno festivala, osvojio je 2 nagrade, među kojima je jedna internacionalna u Albaniji. Također je prešao kontinente, bio je od Australije, u SAD-u, u Indiji je bio i tako dalje. Priča se nastavlja. Dobre su kritike, dobre su reakcije. Ono što stvarno je zanimljivo je da je shvaćen kao jako profesionalan uradak i sama činjenica da smo prešli Australiju i Ukrajini 2 puta bili na festivalima, Albaniji i slično, dokazuje iznimnu kvalitetu filma. A ono što je fascinantno je da su svi glumci, uključujući Tarika Filipovića, Gorana Grgića, Kseniju Marinković, svi vanserijski, a svi jako humanitarno nastrojeni, svi su pro bono zapravo odradili ono što smo ih zamolili. Neke novosti u pogledu novih projekata za Dome za nezbrinutu djecu je i sama suradnja sa studentima Akademije likovnih umjetnosti. Dakle, još uvijek idemo u tom umjetničkom smjeru. Ovaj put se radi o 1000 bijelih majica i radi se o tome da ćemo ih u suradnji sa studentima predstaviti kroz tehniku linoreza. Što znači da ćemo studentima dati prostor da se kreativno izraze i to će biti jedna unikatna serija majica kojima ćemo isto profit preusmjeriti na pomoć za nezbrinutu djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi. No, vidim da ste se dobro pripremili za ovo gostovanje, a možda da naše gledatelje zapravo podsjetimo o čemu se tu radi i koju problematiku film izvlači. Evo, dakle, Govorna pošta ima za cilj portretizaciju zapravo upravo situacije u kojoj se nalaze ljudi kada napuštaju, odnosno djeca, ajmo bolje reći, kada napuštaju domove za nezbrinutu djecu i kada gotovo potpuno nezaštićeni financijski, emocionalno i na svaki drugi način izlaze na ulicu. I to je nekako cilj. Ali ono što smo mi također i što je vrlo važno, nastavak, nekako intuitivni, ali pragmatični nastavak na sami film je svakako bilo njegovo prikazivanje u osnovnim i srednjim školama. Ne samo prikazivanje, već prikazivanje u sklopu edukacijskih radionica, odnosno predavanja u kojima je zapravo bio cilj na nekakav interaktivni način uključiti učenike u diskusiju o ovoj tematici i proširiti im nekakvo i ovo faktografsko znanje o samoj tematici, s obzirom da nam je primarno cilj zapravo širiti svijest o ovoj tematici, a onda tek i prikupljati financijsku pomoć zapravo. Projekt Domagoj ide dalje, pripremate i kazališnu predstavu. Upravo tako, pripremamo muzikal koji ide u organizaciji Gimnazije Sesvete, Narodnog sveučilišta Sesvete i udruge Dignitas. Muzikal progovara o aktualnoj temi, o cyberbullingu i nasilju među mladima. To je kroz muzikal želimo prikazati razne likove i njihove razne karaktere koji su današnji problemi i o čemu govore. Od početka, znači od samog problema kod kuće sa roditeljima do samog interneta. To znači nije samo problem djece koja odrastaju bez odgovarajuće roditeljske skrbi, nego recimo problem opasnosti koja vrebaju i njih, ali i sve mlade. Upravo tako, da. Kada će biti predstava? Očekuje se sad uskoro početkom Upravo to. 11. Premijera je 13.11. u Narodnom sveučilištu Sesvete i ono što je zanimljivo još reći, pokušali smo progurati s tim projektom da povežemo 3 škole. Povezali smo znači, našu gimnaziju Sesvete, prirodoslovnu školu Vladimira Preloga i klasičnu nadbiskupsku gimnaziju. Od tamo nam glumci dolaze iz te 3 škole. Za slučaj da naši mladi gledatelji ne znaju kakva ih pomoć očekuje zahvaljujući zakladi i udruzi Dignitas, što znači, kakvi su novci u pitanju, kako pratite te mlade ljude? Tako je. Zaklada Vaša pošta koju je osnovala Hrvatska pošta zapravo prikuplja novac i donira ga na police koje potom idu djeci koji izlaze iz domova za nezbrinutu djecu. Znači svake godine je ideja da se svakom, neovisno o tome od kud dolazi, da li je iz Zagreba, da li je iz Rijeke, da li je od bilo kuda iz cijele Hrvatske, znači da se svakome koji izlazi iz doma i kome nije sređen smještaj,
da se svakome donira određen iznos, a mislim da je iznos 50.000 kuna. A svakome se uplaćuje polica životnog osiguranja u projektu vrijednosti 6.000 eura. Da, tako je. Kad govorimo o mladima koji su bez odgovarajuće roditeljske skrbi, eto, napuštaju domove nakon srednje škole, gimnazije, gledali su film, znaju, prate, dakle, udrugu, cijele akcije. Kako su oni konkretno na film reagirali? Vrlo emocionalno. Očekivali smo takvu i reakciju, ali nas je iznenadila neka iskrenost u pristupu. Inače, film završava nesretnim krajem, što ostavlja nekakav otvoreni način i zapravo apel na pomoć i nekako svijest da problem još uvijek nije riješen. To naravno njima ne odgovara jer samo činjenica da gledate svoju sudbinu na filmu kako se odvija i završava negativno nije nešto što vam se sviđa. Ali je zanimljivo da smo zapravo time postigli da su nam se pridružili dugoročno projektu i sad vjeruju nas i nastavljamo dalje. Ali evo samo čisto da gledateljima stavimo u kontekst cijeli problem. Prosječna dob odlaska mladih od svojih obitelji je najviša u Europi, u Italiji i Hrvatskoj. Radi se o godini od 26 do 27, djelomično zbog ekonomske krize, ali i zbog nekih obiteljskih vrijednosti. Kad mi stavimo u kontekst osobu koja ima 10 godina manje od toga, 18, 17 i pol, oni već moraju razmišljati da napuštaju institucije koji su im bili cijeli život dom. Jer jednostavno institucionalizirano nije riješen ovaj problem, pa mi kroz civilni sektor pokušavamo doprinijeti nekakve pozitivne promjene. Impresivan je i put koji je film imao nakon prvog prikazivanja. Jeste pratili to? Brojni festivali, nagrade, pogledi na internetu. Tako je, evo, film je doista napravio ono što možda i na ovoj pragmatičnoj razini mi ne možemo, a to je da pređe kontinente i da zapravo osvoji druge države, pa je tako film bio i u Australiji i u SAD-u, osvojio je nagradu u Albaniji, proširio se uglavnom i ove susjedne države. Dakle, to je ono što je zapravo bitno, na neki način da se poruka širi i da se ne ograničava samo na ovaj naš prostor, jer upravo ono što je Mihaela rekla, nije to problem samo Hrvatske, naravno da je problem i ovih zemalja koje također nisu adekvatno riješile problem, ali nam je bitno da upravo to, da dižemo svijest, pogotovo ovim mladoj populaciji koja zapravo nema određenu dozu svijesti o tome što to znači u 18. godini napustiti roditeljski dom. Mi svi nekako sa 18 godina računamo da smo još uvijek pod financijskom, emocionalnom i svakom drugom zaštitom naših roditelja, ne računamo da moramo nositi taj teret na svojim leđima. Međutim, neka djeca i kod nas to dosta velik broj mora o tome razmišljati. Vrlo aktivno jer njih doista očekuje, njih se baca u vatru, jel? U svakom slučaju, tim više pohvalna ideja udruge Dignitas. Želimo vam još puno lijepih projekata, uspjeha i na taj način da pomognete mladima koji, evo ovako, kao što si rekla, moraju otići u svijet, a nisu još možda spremni. Domagoj, treba li vam sponzora za predstavu? Trebamo li pozvati? Trebate li kakvu vrst pomoći? Pa upravo tako, u stvari uvijek su sponzori dobro došli, jer automatski s time promičemo i sam udrugu Dignitas i ono čime ona radi. Sponzori nisu ovdje kako bi financirali samo projekt kao sam projekt, nego kako bi pomogli i mladima o kojima smo upravo govorili. Tako je, zato htjeli bismo pozvati sve koji su zainteresirani da nam se jave i da stupimo u suradnju, jer evo stvarno funkcioniramo na način da smo što otvoreniji prema van, da je naš rad što transparentniji, jer to je nekako i cijela Dakle, Posljedite na webu, vjerojatno na Facebooku. Upravo sam htjela reći, web stranica je udrugadignitas.hr. Tu imamo izlistane sve projekte i troškovnike i zapravo apeliramo sponzorima za pomoć. Ono što bi stvarno htjela osvijestiti je da nam za akademiju, to jest za suradnju sa studentima Akademije likovne umjetnosti, je bitna donacija u usluzi što se tiče samih majica. Iznimno nam je važno da su kvalitetne jer želimo plasirati dobar proizvod i time možemo pomoći što više ljudi. Sve ste nam rekli, podatke imamo. Hvala lijepa za jutrošnje gostovanje i puno uspjeha vam želimo, a ovim mladim ljudima koji nakon domova odlaze u život želimo također svu sreću ovoga svijeta.